Jer kada bi se zakoni u Hrvatskoj primjenjivali kao u Austriji ili Češkoj, Zoran Milanović ili Andrej Plenković bili bi u zatvoru, a ne na državnim funkcijama. Postavljam dakle pitanje, čemu predlaganje novih zakona ako se zakoni ne primjenjuju? A zakoni koji se ne primjenjuju jesu obično beskorisno mrtvo slovo na papiru. Zato kada čujemo da Siniša Hajdaš Dončić, Marija Selak Raspudić ili Nikola Grmoja predlažu zakone, onda trebamo biti svjesni da je riječ o običnoj manipulaciji. Intencija tih prijedloga jest prikazati se javnosti kao netko tko se tobože trudi, a u biti svi oni jako dobro znaju da se za hrvatskog građanina ništa neće promijeniti. Sve će ostati isto kao što sam opisala u slučaju Todorić. Mi u Hrvatskoj imamo primjerice važeći zakon da je DORH neovisno tijelo koje je dužno sprječavati korupciju. A koja je stvarnost kada su u pitanju korupcija i DORH u Hrvatskoj? Pa stvarnost jest takva da je DORH produžena ruka kriminala i da to uopće više ne skriva. Glavni državni odvjetnik Ivan Turudić ljetuje na Brijunima i to o državnom trošku i time poručuje da je dio struktura i da neće proganjati lopovluk Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Postavljam pitanje čemu i komu služi DORH? Zašto u Hrvatskoj o ovoj istini svi šute i to oni koji šutjeti ne smiju? Ja sam podnijela 28 kaznenih prijava koje su sve utemeljene i jasno dokumentirane te detaljno obrazložene. Ni na jednu nisam dobila kvalificiran, profesionalan, na zakonu utemeljen odgovor, a na njih, otprilike 80%, uopće nisam dobila odgovor. Postoje kaznene prijave koje sam podnijela prije 4 godine, od Croatia osiguranja do PPD-a, na koje do danas nisam dobila odgovor. A dopisi vašeg DORH-a nestvarni su. Kao primjerice u slučaju Croatia osiguranja u kojem je hrvatskim građanima ukradeno 720 milijuna eura. Meni kao zastupnici DORH nije dao uvid u rješenje o odbacivanju prijave jer ja navodno nisam zainteresirana strana. Da pojasnim, kada se hrvatskim građanima ukrade 720 milijuna eura, onda je zainteresirana strana svaki državljanin, a odbijanje kaznene prijave u načelu mora biti javno, a ne tajno. Zato nas podržite. Podržite Hrvatsku pristojnosti, Hrvatsku poštenja, Hrvatsku sposobnosti, Hrvatsku marljivosti te Hrvatsku uspjeha.